do drugih aktera bit će vrlo zanimljivo čuti a, i kako u HDZ -u gledaju na informaciju odnosno spekulaciju da je Dran Kovačević možda pokušao izboriti slobodu ponudivši neke ekskluzivne dodatne informacije uskoku za sada ti hvala Hrvoje Krešić prati situaciju u HDZ-u a u nastavku emisije o ovoj i ostalim temama razgovaramo s Arsenom Baukom, mojim prvim gostom, saborskim zastupnikom HDZ-a koji nam se upravo priključuje. Dobar dan, dobrodošli. Dan, rekli ste saborskim zastupnikom HDZ-a. šta tako izgleda. Je. Uh, i, isprika na lapsusu, dakle Arsen Bauk zastupnik esdepea uh, u Hrvatskom saboru uh, pitanje je prije svega, međutim ono prvo zbog uh, kojeg sam vas izvao goste, jest odnos sa HDZ-om posljednjih tjedana u sabornici. Uh, dojam je da Gordan Jandroković sve češće dijeli opomene u situacijama u, u kojima mu se više ne da takav je dojam, čini mi se raspravljanje argumentima. Pa ja bih rekao da on množi opomena, a ne dijeli, da je ta računska operacija puno primjerenija o ovome što radi. Dakle, ja sam primijetio dakle, određenu tankočutnost i nervozu predsjednika Sabora od kada je ušao u javnu polemiku s predsjednikom Republike. Tako da ako, ako bude na njega ovoga, djelovalo relaksirajuće sadašnje nekakvo zatiše, možda će se onda i situacija s njime malo popraviti. Međutim, upravo i dio onoga što oporba stavlja na teret samome Gordanu Jandrokoviću proizlazi iz načina na koji se on odlučio postaviti upravo u slučaju u kojem se sukobio sa predsjednikom države. Podsjetimo riječ o njegovoj odluci da ne uvrsti uopće u proceduru dopis, odnosno prijedlog koji je došao iz uh, Ureda predsjednika Republike bezano za izbor predsjednika Vrhovnog suda. E, oporba je tada glasno prigovarala tome da e, Gordan Jandroković uzurpira e, procedure, ako to tako mogu reći. Nešto slično. E, vidjeli smo i prošli tjedan, naime, dijelile su se ili kako bi neki od vas, očito matematičara, rekli množile su se opomene kada je Gordan Androković bio suočen, na primjer, sa činjenicom, odnosno sa upitom oko toga da je u proceduri se pojavio samo sažetak plana oporavka Hrvatske nakon COVID krize. Dakle, što se tiče one priče o tumačenju poslovnika li predsjednik treba uvrstiti ili ne, mi smo imali temeljem mog prigovora raspravu na odboru za ustav o tome koja je trajala dva sata, nakon toga glasanje na plenarnoj sjednici i nakon toga buru u javnosti, jer je to bio jed, i to, između ostalog i to je bio jedan okidač zbog kojeg je predsjednik Republike se upustio u polemiku sa i gospodinom Pupovcem i svima onima iz HDZ-a koji su se u tom trenutku našli u, u raspravi s njime. Tako da, da je možda bilo bolje predsjedniku Sabora da je prijedlog predsjednika Republike u putu u Odboru za zakonodavstvo da se tamo održi rasprava i onda tek da odluči. Jel to je sad njegova stvar. To vrijedi i za ovaj slučaj sažetka Nacionalnog programa oporavka. Dakle u Poslovniku piše da ako ima prigovor na dnevni red da se o tome odlučuje i umjesto da odluči Sabor, a većina bi vjerojatno izglasila onako kako je predsjednik Sabora htio, on je odlučio to zaobići. i naravno ponovo dolazi do tenzija. Dakle, dakle, procedura se malo e, ide prečicom, recimo to tako, a svaki put kad se to pokuša napraviti dolazi onda i do reakcije sa druge strane. Ne, dakle, to je jedan, jedna parlamentarna dinamika koja će takva biti svaki put kad se suočimo sa prečicama ili da tako kažem prekomjernom upotrebom sile od strane parlamentarne većine. Prečice u proceduri, međutim, ako od incidenata ili izuzetaka postanu standard potencijalno, mogu uzdramati i u nekim drugim situacijama puno, rekao bih, ozbiljnije rasprave i procedure od onih s kojima smo sada konkretno bili suočeni. Ta opasnost postoji, ona nije nešto pretjerano velika, ali naravno, do sada smo u praksi uvijek imali da se u nekom trenutku stane i da se ovoga stane na loptu ili da se povuče ručna i tako dalje. Ako ne, treba ćemo onda tražiti intervenciju Ustavnog suda. I to je isto. Ovoga. Sada način njihovog rada je također predmet javnog osporavanja, ali i njima mandat traje još neko vrijeme. Dakle, treba, treba koristiti instituciju i procedure kad god se to može. Zadržimo se još malo na e, ovoj situaciji e, od prošlog tjedna. Koliko je vama prihvatljivo da je u proceduru došao samo sažetak e, dokumenta na e, kojem bi se trebalo temeljiti apsorpcija silnih milijardi eura? Mislim da se u formalnom smislu dokument koji je na raspravi zove informacija o nacionalnom programu, a informaciju Sabor može prihvatiti, primiti na znanje i odbiti. Prema tome, Sabor nije donositelj tog akta, nego će on primiti informaciju na znanje ili će prihvatiti to kao informaciju. Da je Sabor donositelj akta, onda bi trebao doći cijelokupni akt kojega se, kojega se onda prihvaća. Prema tome, jasna mi je želja parlamentarne većine i vlade da kroz proceduru parlamentarne rasprave prikaže Briselu da su oni svoj plan oporavka proveli i kroz parlament u ovome ili onome obliku. Pa ćemo vidjeti u samoj raspravi i na kraju na glasanju kako će biti stav svih parlamentarnih stranaka. Međutim, činjenica je da mnogi stručnjaci otvoreno kritiziraju način na koji se pristupilo ovome dokumentu, kao naravno i njegov sadržaj. Bilo je burno i na saborskom odboru, pa onda i time ćemo se također baviti i detaljnije kasnije emisiji završilo na tome tko voli, tko ne voli Hrvatsku. Dobro, to je to obično tako završeno kad nema argumenata. Dakle, što se tiče primjedbi na plan oporavka, ove koje smo mogli vidjeti od strane stručnjaka, dio njih ćemo i mi iznositi u raspravi. U ime našeg kluba kolega siniša hajdaš dončić potpredsjednik stranke je dobio zadatak dakle da izvijesti klub o, o stajalištima i mi ćemo sutrašnju sjednicu kluba uglavnom posvetiti e, tome i naravno pripremi za raspravu koja će biti u srijedu cijeli dan pa je onda prilika da o detaljima tada više čujemo. Još jedna a, aktualna tema danas, a, a, politička, iako a, i socijalna možda u svojoj osnovi. Međutim, da citiram samo neke od reakcija, a, govorim o COVID dodatku koji je danas najavljen umirovljenicima. Nin, Nino Raspudić je malo prije našem programu rekao da citiram konačno nešto duhovito je čuo od premijera. A, bio je to komentar na premijerovu tvrdnju da ovo nema veze sa izborima. A, a vaš stranački kolega Zlatko Komadina, bio je još precizniji, rekao mu je da COVID dodatak miriše na izbore. Ja sam u petak komentirao odluku o proglašenju godine Marka Marulića u istom nekakvu stilu. Rekao sam da ovo jest godina Marka Marulića, jer se on nalazi na novčanici 500 kuna i pred lokalne izbore. Svi koji mogu koriste njegov lik da bi uvjerili birače da su oni najbolji, pa onda to vjerojatno radi i vlada ovim COVID dodatkom kako bi pomogla onima kojima će dati nešto novaca, ali i kandidatima HDZ-a na lokalnim izborima. Da. Nije ni prvi ni zadnji put da to vidimo. Pitanje je naravno koliko će to biti građanima evo, u 30. godini demokracije ovoga primamljivo i uvjerljivo. Interesantno je bilo promatrati i neke od reakcija koje dolaze iz drugih stranačkih tabora na lokalnim razinama. One su vrlo često suzdržane jer se ispostavlja da i razni lideri općina ili županija, ako mognu, posežu i gotovo paredovito za različitim umirovljeničkim uskrsnicama, božićnicama i sl. Koliko je to de facto praksa koja je i uhodana u Hrvatskoj, a samo je sada možda više u fokusu javnosti jer dolazi iz banskih dvora. Obzirom na datum lokalnih izbora uskrsnice jesu. Ovaj, uhodana praksa, bilo bi naravno dobro da onda sve četiri godine građani dobiju uskrsnice. a što se tiče božićnice, one su malo udaljene od lokalnih izbora jer su one, jer su, one ovoga, jer su lokalni izbori u proljeće. Dakle, tamo gdje, je, gdje se uskrsnice dijele svake godine onda se može reći da nema da ne mora nužno biti povezano s lokalnim izborima da je blaže povezano a tamo gdje se dijele samo svake četiri godine kad su lokalni izbori to je već malo teže za argumentirati da se ne radi o tome da budem blag e, kažete vidjet ćemo koliko će građani nakon 30 godina vrednovati i kako te uskrsnice a kako će po vašem mišljenju građani uoči izbora vrednovati ovaj razvoj događaja vezan uz dragana kovačevića odnosno slučaj janaf i različite krakove koji se sada otvaraju Mislim da to neće uopće utjecati na rezultate izbora u većini jedinica lokalne samouprave. Možda samo u ovim jedinicama, dakle najvećim gdje i mediji imaju dio utjecaja, mislim nacionalni mediji na rezultat. Dakle, mislim da načelnike u općinama od 500 ili od 2000 stanovnika doista koji poznaju sve kandidate, slučaj Dragana Kovačevića neće puno pokolebati u svojoj odluci, osim ako nije baš upleten nekto izravan ko se tamo kandidira. S druge strane, to može imati utjecaj na cijelokupnu atmosferu u društvu, pa onda na ovim višim razinama to mogu biti recimo ovi izbori koji se provode temeljem općeg političke orijentacije kao što su za županije ili u velikim gradovima tu može imati određeni utjecaj ali ne presudan. Doduše kad je razlika u par postotaka i to može biti presudan ali u načelu ne kad e, kažete da e, su u manjim sredinama dobro upoznati sa svim kandidatima, različiti, e, različitima građani i glasači možemo li to onda tumačiti kao da su lokalni izbori poprilično predvidivi? poprilično su personalni. Jesu li sad predvidivi to za svaku jedinicu u pravilu se već sad može reći i dosta, dosta ovoga, dobro pogoditi koji su favoriti naravno i za nacionalne izbore se može predviđati favorite anketama i vidjeti jesu li ankete pogodile jedino što u manjim sredinama nije uzorak uopće moguće napraviti da se rade ankete pa se to radi metodom poznanstva i onome, onome što ljudi govore na ulici jer nije to neki, neki veliki broj prema tome to je to lokalni izbori će prvenstveno biti ocjena rada e, lokalnih čelnika, kako u gradovima i u općinama. E, bit će jedna vrsta političke političkog preferencijama na razini županija, osim na izborima za župane, gdje doista to također je poprimilo jednu personalnu crtu i u stvari vrlo rijetko dolazi do promjene na razini županija, možda u jednom ili dvije županije u izbornom, u izbornom ciklusu. I to je to. Ne vidim što bi dodatno komentirao za predvidivost i nepredvidivost lokalnih izbora. E, što će po vama biti, e, ako to tako mori, mogu reći, dragulje SDP na ovim izborima gdje očekujete e, razviju događaja kojim ćete se najlakše moći hvaliti i gdje će biti pravi test za SDP? Pa gledajte, e, tamo gdje sada obnašamo vlast, ako zadržimo, to je jedna vrsta dokaza da su, da su naši ljudi koji su u ime SDP obnašali dužnosti, da su zadovoljili ono što su građani od njih tražili. Tamo gdje nismo na vlasti, ako negdje preuzmemo, e, također će biti da, znači, prvenstveno e, signal da oni drugi nisu bili dobri i da smo mi, baš mi, a ne neko drugi, dobili šansu da obnašaju, obnašaju vlast. Primjeri? I... Što da. je možda najveći test za SDP na ovim izborima? Ne bi govorio o testovima. Dakle, vrlo jasno, imamo dvije županije, dva župana, to su u Primorsko-Goranskoj i u Krapinsko-zagorskoj županiji, od čelnika sjedišta županija imamo Rijeku, Sisak, Koprivnicu i Čakovec i od gradova manjih sada da ne nabrajam, da ne nabrajam, sve imamo nekoliko zvučnih. Nekoliko gradova smo dobili zadnji put i samo na lokalnim izborima, dakle već na izborima za Parlament i za predsjednika Republike tamo je desna grupacija stranaka dobila više. To je dodatni ovoga, dodatna zasluga ljudi koji su ime SDP-a tamo nastupali. Ali to je to, evo, nabrojao sam vam ono one Dobro, mogu onda sve što, će dobijemo, će sve što od Županija i gradova, sjedišta Županija dobijemo više, to će biti veliki uspjeh. uspjeh. Preformulirat ću onda malo drugčije pitanje. Vi osobno s najvećom pozornošću ćete pratiti izbornu utrhu gdje? I šest. Dobro, ajmo onda proći kroz njih. Na području Siska... HDZ ćemo. do ćemo. Sada... Dobro, u gradu Sisku. Je. Kako očekujete da će se raspada situacija u Županiji? HDZ do sada drža Županiju, međutim, dosadašnji Župan, Ivo Žinić, kreće samostalno u utrku usprko svim aferama. Kaže on, ja ih ne vidim i čini mi se komplicira postoji, situaciju svoje donedavno... Postoji stranci. velika šansa da gospodin Žinić neće više biti Župan i postoji šansa da će njega zamijeniti osoba koju ćemo mi podržati. Mislim da se radi o jednome kandidatu poznatom radijskom novinaru u tom poznatom novinaru iz, iz tog kraja. U kondicionalu govorite? Ne razumijem. Je li to definirano ili... Je. Dobro, koliko će onda tu otežati HDZ u situaciju to da do svog dojučerašnjeg županijskog šefa ima protiv, samoga, protiv vlastite stranke? Pa, tako... Otežat će svima onima koji, čiji se članovi u navodne znakove odmetnu na lokalnim izborima, to oteža. Dakle, imali smo i mi nekoliko slučajeva kada su naši bivši članovi išli protiv nas i pobjedili naj... Eklatantni primjer bio u Zagrebu, tako da nije to otežava onoj stranci iz koje se čelni kojega su podržavali ovoga izađe. Ali to su, to su pojedinačni slučajevi koji će koji ćemo promatrati svakoga posebno jer su svi razlozi odlaska tih ljudi iz stranaka različiti. E, rijeka? E, to ćemo. E, uvjereni ste u to? Da. A, koliko će priča u Rijeci biti priča... Županiji Koliko će priča u gradu Rijeci biti priča o a, funkcioniranju lokalne vlasti, a koliko ipak nešto više, a, mislite li da treba u svjetlu toga promatrati a, seriju grafita a, uglavnom a, povezanih sa ustaškim pokretom koje se pojavljuje ovih dana u Rijeci, pokušavali neko radikalizirati tamo lokalnu političku utrku? Dakle, što se tiče rijeke i Primorsko-Goranske županije u dakle u svim dosadašnjim izborima taj dio hrvatske je uz istarsku županiju bio najmanje sklon desnim strankama to je tako dakle i možda u međimursku županiju dakle to je, to je, to je otprilike top tri županija gdje desnica prolazi najlošije mislim da je tu i zoran milanović na izborima za predsjednika u drugom krugu dobio najveći postotak glasova očekujem da će u gradskom vijeću već nakon prvog kruga se formirati jasna većina koju, koju mogu sastaviti, hoće li sastaviti, to treba vidjeti stranke ljevice i možda ljevog centra ili centra, a da će u drugom krugu izbora za gradonačelnika kandidat ljeve, ljevice pobijediti. To je ono što ja očekujem. Evo, sad mogu doći 30. I prvog petog pa da vidimo koliko su moje očekivanja bila točna. I za kraj sam ostavio vašu županiju, a i sam grad Split s obzirom na razvoj situacije tamo. Je li SDP propustio priliku da ili podrži nekoga od izglednih kandidata barem za drugi krug u Gradu Splitu ili da istakne kandidata koji bi iskoristio priliku da citiram Juricu Pavičića da se dosadašnji gradonačelnik našao na ponekad suprotstavljenim stranama i sa vlastitom strankom i da hadeze ima kandidata koji ima problema od samog početka. Dakle što se tiče županije tamo će kandidat naše stranke biti predsjednik županijske organizacije, potpredsjednik stranke kolega Ranko Ostojić, a što se tiče grada, kandidat je Ante Franić i mislim da se i on bori da uđe u drugi krug jer tamo razlike između prvog, drugog, trećeg, četvrtog, petog i šestog kandidata nisu tolike da su u ovome razdoblju kampanje nedostižne. A također, ovoga... Čini mi se da i naša lista isto će ostvariti bolji rezultat nego što smo to imali na prošlim izborima. Šahovsko matematičkim riječnikom jeste li zadovoljni? Kako je stranka do sad odigrala sve poteze u Splitu i u Županiji? Pa i da nisam, ne bih vam to priznao. Dobro, Dobro. E, još jedno pitanje, e, opet citiram Juricu Pavičića. E, koliko je splitski gradski SDP ostavljen sam sebi, e, on dovodi u pitanje koliko je e, SDP na nacionalnoj razini zadovoljan načinom na koji funkcionira gradski SDP u ja Splitu. Ja moram reći da ću pročitati taj tekst. Nije tekst, nego analiza Aha, u našem analiza programu. Analiza u vašem programu, onda ćete mi link poslati da je vidim. Dakle, što se tiče odnosa to su sad unutar odnosi koje se naravno mogu posmatrati, promatrati izvan. Dakle, čini mi se, bio sam nedavno u Splitu, održao sam sa kolegom Franićem i Presicu i vidio sam, dakle, dosta plakata već sada u ovoj predkampanji njegovih u Splitu, što znači da je suport središnjice u, u ovoj fazi veći nego negdje drugdje. Prema tome ne može se argumentirati ničim da je kako, ste, kako je on rekao a vi citirali da, da su oni prepušteni ili ostavljeni sami sebi ne, ne stoji to dakle niti je bilo pritisaka u određivanju kandidata koliko je meni poznato niti ima nekih drugih pritisaka u načinu izlaska na izbore ono što je grad, gradska organizacija odredila to je evo centrala suportirala i ne vidim dalje potrebe tih špekulacija a na, na, na izborima ćemo onda vidjeti koliko je to bilo uspješno Uh, gospodine Bauk, hvala vam na gostovanju u Njuzrumu. Hvala vam na pozivu. Dragi gledatelji, ostanite i dalje s nama. Splitom se bavimo i u nastavku. Uskoro će nam se pridružiti saborska zastupnica Marijana Puljak. Razgovarat ćemo o lokalnim izborima koji su pred nama, ali i o ovoj situaciji prošli tjedan u Hrvatskom saboru, o tome tko voli ili ne voli Hrvatsku.